Operativni program zaštite okoliša pomaže Hrvatskoj pri bržem i uspješnijem usklađivanju s propisima Europske unije u području zaštite okoliša. Program obuhvaća gospodarenje otpadom, vodoopskrbu i gospodarenje otpadnim vodama, te tehnološku pomoć. U Drnišu se provodi projekt zaštite vodnih resursa financiran iz tog programa. Dio kanjona Čikole zaštićen je, a sama rijeka najveći je pritok Krke. Pritok Čikole pak otpadne su vode Drniša koje zagađuju okoliš i stvaraju neugodne mirise. Ova situacija promijenit će se do 2015. kad će završiti projekt kojim će Drniš dobiti pročišćivač otpadnih voda te novi sustav vodoopskrbe i odvodnje. Sama vodoopskrba je krenula davnih dana, znači naša mreža je stara više od 100 godina, i samim tim je trpila velike gubitke na vodoopskrbnom sustavu. A kanalizacija, odnosno oborinska i fekalna odvodnja je bila mješoviti sustav temeljena najvećim dijelom na kanalima. Sustav vodoopskrbne mreže tako će se obnoviti i dograditi, a nabavit će se i novi vodomjeri, kućni priključci i hidranti. U sklopu sustava za javnu odvodnju izgradit će se novi glavni kolektor. Postojeći kanalizacijski sustav će se mapirati i očistiti, te će se rekonstruirati i izgraditi kanalizacijska mreža od gotovo 7 km. U tehničkom smislu i smislu kvalitete radova mi smo jako zadovoljni. Dinamika je malo sporija nego što smo planirali iz razloga toga što je izvođač naišao na jako težak i zahtjevan kamen na terenu, tako da to jedino usporaje rad. Građani grada Drniša su objeručke prihvatili ovaj projekat. Istina da ima reagiranja i želje da se čim prije to završi, ali sve skupa građani su izrazili jedno svoje veliko zadovoljstvo. To je bio jedan veliki problem za grad Drniš. U redu, malo ima radova, malo se ceste zatvore, ali izdrži se. Ali rezultat će poslije biti dobro? Pa naravno. Boljitak grada. Uz obnovljenu i unaprijeđenu infrastrukturu vodoopskrbe i odvodnje, za 9000 stanovnika svakodnevno poboljšanje Drnišani će osjetiti zahvaljujući izgradnji uređaja za pročišćivanje otpadnih voda, koji će doprinijeti zaštiti cjelokupnog ekosustava. Mi smo jedini od prvih koji su krenuli u taj projekt zajedno s Hrvatskim vodama, koje su nam, moram to naglasiti, bili od velike pomoći i zajedno s nama iznjedrili ovaj projekt. Drniški projekt unapređenja vodoopskrbnog i kanalizacijskog sustava s uređajem za pročišćavanje otpadnih voda u skladu je s Hrvatskom strategijom upravljanja vodama, ali i sa zakonodavstvom Europske unije o vodama. Tako primjerice, direktiva o komunalnim otpadnim vodama obvezuje države članice da osiguraju da se komunalne otpadne vode iz sustava prikupljanja i transporta otpadnih voda prije ispuštanja podvrgnu pročišćavanju.